zašto nama uopće treba neka praksa sa emocijama? Pa, osjećam emocije, imam ih. Šta mene sad tu neko treba učiti da ću ja sa njima raditi? Pa emocije dođu i prođu. Da, emocije su, vidjet ćemo kasnije šta su točno emocije, ali važno je znati da su emocije osnova bilo kakvog svjesnog upravljanja vlastitom energijom. Znači, ako želimo bilo šta svjesno manifestirati u našem životu, prvo trebamo pogledati naše emocije. Ako želimo svjesno živjeti, ako želimo radosno živjeti, ispunjeno živjeti, trebamo se posvetiti svojim emocijama. I sad obično ljudi misle, ok, imam emocije, neke su ugodne, neke su neugodne, pa kao mogao bi podijeliti emocije na ugodne i neugodne. I onda radimo razne tehnike duhovne i mislimo, ok, ja već meditiram toliko i toliko, ja radim afirmacije, ja sam pročitao toliko i toliko knjige ili pogledao toliko i toliko predavanja, međutim, meni stvari ne rade. Zato jer ja još uvijek se naljutim i to si baš ne želim priznati. Ili me je sram nečega. Ili bilo koju emociju u sebi osjetim, koju ne propustim do kraja, svaki puta ja kastriram svoju moć. Ono što ćemo ovdje na radionici emocija naučiti je kako upravo iz tih emocija izvući svoju osobnu moć. Jer svaka emocija se da raspakirati i u njoj je mali poklon naše osobne moći.